Dragi gledatelji Posavske televizije, ovdje sa Gradačačkog sajma imamo veliku čast. Posavska televizija da dočeka jednog uvaženog gosta i izaslanstvo našega gradonačelnika grada Zagreba, Milana Bandića. Pored mene ovdje na štandu Zorgin Kornica, općina Bošanski Šamac, nalazi se njegova izaslanica Mirka Jozić. Naša legendarna Milka je stigla i ovaj najveći sajam ovdje koja Posavina naša ima u ovome dijelu Bosne i Hercegovine. Prvo što ćemo je zaželiti jedan lijep i dobar dan. Mirka moja, dobar dan. Dobar dan, dobar dan svim gledateljima Posavske televizije. Mirka moja, došla si ovdje u naš Gradačac, pozvan je naš gradonačelnik, vi ste izaslanik njega i njegove ekscelencije. Prvi dojmovi ovdje na sajmu u Gradačici. Pa ja sam u Zagrebu zadužena za gospodarstvo, rad i poduzetništvo. Bosna mi nije nevažna zato što sam rođena u Bosni i drago mi je bilo doći ovdje vidjeti ovaj sajam. Mogu reći da sam ugodno iznenađena, prvi put sam ovdje na ovom sajmu, to je zaista na visokoj razini napravljeno i drago mi je da vidim dosta proizvođača, znači ima nešto industrije, poljoprivreda je uvijek bila jaka grana ovog dijela Bosne i Hercegovine, vidim da se radi, bit će još i bolje i mislim da ćemo trebati uspostaviti još bližu suradnju sa Zagrebom i Hrvatskom. Sama si mi rekla, 302 izlagača je danas ovdje u Gradačicu, jedna zavidna brojka. Stalno si mi spominjala, ima ovdje nešto se i radi, nešto se i proizvodi. Svega smo mi vidjeli, ali ovdje jako, jako puno radne mjesta, nova Mirka, fali. Pa upravo zbog toga sam se i obradovala kada sam vidjela da ima proizvodnje. Proizvodnja je jedino što nas može spasiti. A ljudi da bi ostali na svojim prostorima trebaju imati posla, znači trebaju imati radna mjesta. Jedino ih može donijeti proizvodnja. Ako budemo se zapošljavali u javnom sektoru, otiće nam država, pa teško ćemo to spasiti. Znači proizvodnja, realni sektor, radna mjesta, to je sve što nam treba. Nalazimo se na štandu Zorgin Kornica, gospodina Petra Luše. Inače je to moje mjesto, moja kornica, najljepše selo na svijetu koje ćeš morat, Mirka, da posjetiš. Probala si suvog, probala si šljivu, tvoji dojmovi štanda Zorgin. Predobro. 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 Čestitam Zorginu, čestitam svima onima koji rade i doprinose da se ovako dobri proizvodi naprave. Evo, imala sam priliku i kušat, zaista svaka pohvala. Mirka, mi ne možemo ne dodirnuti se, kampanja je počela, izbori će brzo, 11. samo što nije doletio. Kako sve ovo stižeš? Otkud ti tolika energija? Vidimo te da si nasmijana, čila, mila, a znamo da si sinoć kasno legla. Da. A gledajte, ako imate volje, ako imate žara, ako imate ciljeve, onda imate i energije. Ja nisam stara, mlada sam žena, dovoljno iskustva imam da to sve posložim. Uvijek sam voljela raditi puno. Ja ako nemam dovoljno posla, onda sam nervozna. Znači, što više posla, meni bolje. Pa to kombiniram. Mirka, desna si ruka, u kampanji vodiš sve ovo što se tiče gradonačelnika Bandića. Jesi zadovoljna do sada postignutim i plan kakav je za u budućnosti? Pa ja koordiniram ovu 11. izbornu jedinicu gdje nam je Bosna i Hercegovina fokus radi bosansko-hercegovačkih Hrvata koji žive na ovom području. Pa ja sam zadovoljna. Ljudi imaju, kad god se spomene Milan Bandić, ljudi imaju pozitivne dojmove zato što je on kročio u skoro svako selo i u skoro svaki grad Bosne i Hercegovine. Mislim da to nijedan hrvatski političar nije napravio toliko i ne samo da je došao, nego i svakdje ostavio nekog pozitivnog traga. Listu nam nosi Čiro Blažević, također rođeni Bosanac iz Travnika, koji je svjetsko ime, kojeg poznaje cijeli svijet, koji je nešto u životu napravio. On se isto rado kreće ovim prostorima i druži sa ovim ljudima i svjestan je problema koji ovi ljudi imaju. Znači, smatramo da Hrvatska može za Hrvate van svojih granica napraviti puno više nego što se to do sada radilo. Mirka, kad spomenemo Milana Bandića, mi Posavljaci ovdje, Bosna i Hercegovina komplet, su ponosni na toga čovjeka, ali moramo jednu stvar, potez Čiro Blažević. Da li je to ciljano, ali ovo je zaista bio jedan fenomenalan potez, čitava dijaspora samo bruji o tome. Pa Čiro Blažević i Milan Bandić poznaju se, ja mislim, 30-ak godina i oni su jako dobri prijatelji i njihova komunikacija je jako kratka jer oni se razumiju dok se pogledaju očima. Obojica su, mogu slobodno reći, van serijski, to se ne rađa često, takve osobe. Milan Bandić koji puno radi, koji radi, ne znam, 16 sati dnevno sve dane u godini. Čiro Blažević koji svojim strateškim potezima znao napraviti ono što niko iza njega nije ponovio. Znači, oni su jedan dobar
tandem. Kad se gospodin Bandić sjetio Ćire Blaževića, kad nam je to priopćio, ono, bili smo više nego oduševljeni, a bogme i Ćiro Blažević je to obje ručke prihvatio. Mirka, jedno pitanje, moji gledatelji kad su čuli da gospodin Bandić dolazi u naš studio i da ćemo mi raditi promociju i da smo s vama 24 sata, pitanje, tisuće pitanja sam dobio, da li će Ćiro Blažević doći sa Milanom Bandićem u studio Posavske televizije? Evo, da li nam možete nešto više reći o tom? Osobno ću se zato potruditi. Evo, dragi moji gledatelji Posavske televizije, čuli ste, Mirka je rekla da će se potruditi, a ona kad se potrudi, onda vjerujte da je Ćiro sa Milanom Bandićem u našem studiju. I Mirka, završna riječ za sve glasače, buduće glasače za 11. Šta im poručiti ovdje u našoj lijepoj Posavini od naše Mirke? Onako od srca, iskreno, ja kao bosanska Hrvatica poručila bih sljedeće. Znam da vam je svima dosta svega. Znam da ste čuli puno obećanja i da se ništa nije desilo. Ako želite da vam i dalje bude tako, glasajte kako ste glasali i prije. Ako želite neke bolje promjene, ako želite život bar blizak onom kako se živi u Zagrebu koji je postao europska metropola, glasajte za listu Milana Bandića. Dragi moji gledatelji Posavske televizije, Mirka, ostani još sa mnom samo sekundu u etru. Čuli ste ovu divnu ženu. Ženu, ona je ovako krhka izgleda, a toliko snage, toliko energije u toj ženi, vjerujte mi. A onda zamislite kakvi je Milan Bandić. Jer Milan Bandić ne može imati nekoga ko bi spavao, nekoga kome se ne radi. 365 dana, nema pauze, rekla je Mirka, 16 sati dnevno. Ova divna žena koja je došla u moju Posavinu i koja je toliko sretna da je obišla ovaj dio ovdje i rekla je, pa hvala Bogu, valjda ovdje se nešto radi u našoj lijepoj Posavini, u našoj Bosni i Hercegovini. Svi vi koji ste još neodlučni, dobro razmislite, dobro promislite, ali najbitnije je 11. iziđite na izbore. Jedan lijepi pozdrav od mene i Mirke ovdje iz Gradarca. Mirka, hvala lijepa. Hvala vama, pozdrav svima.